Ja sam se bavio muzikom od čak i 20 godina, što poluprofesionalno, što profesionalno. U Njemačkoj sam recimo muzicirao oko 3 godine kad sve saberim. Prvi mjesec kad čovjek ode recimo i budemo lijepo tamo u tom nekom gradu, zapadnome, ali već poslije mjesec dana počne raditi ta neka nostalgija, kako vrijeme promiče nekako uvijek, ne samo ja, već svi ti ljudi koji su vani, žele sve više i više da se vrate, u Bosnu. Šta je vrijednost Bosne, znate? Recimo, jedna od neospornijih vrijednosti je ta da se ovdje stoljećima od srednjega vijeka u jednom kontinuitetu nastoji potrti, izbrisati, uništiti, pobiti, raseliti bosansko-hercegovačko stanovništvo. A ono kao jedan fenomen, kao jedan feniks, opstaje, uspije i to je, znate, i na to trebaju Bošnjaci biti ponosni, znate. U nama se nalazi, znači, neka sila, ogromna, snaga neka, koje ni sami nismo svjesni, Sjetite se samo posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu, 4. sila svijeta je izvršila tu agresiju i plus, agresija i sa druge strane iz Hrvatske i opet smo opstali, i opet se u nama javlja nada, pozitivna energija, znate, taj pozitivni bosanski duh, znate, na to sam ja ponosan, znate, i ne bi to zamijenio, vjerujte mi, niskim, nigdje, Mogao sam ja da živim u nekim destinacijama, evropskim da sam htio, ali nikad nisam na to pomislio.